Hvala Isus Marija. Sigurno me čujete sad. Da? Jel me čujete gore? Odlično, stavi ovak jer inače se žale. Kažu mi da se žalite, tako sve znam. Šalim se. Danas želim govoriti o jednom najvećem pozivu kojeg mi imamo u svome životu. I često tu riječ, taj nadimak jedni za druge, govorimo u šali. A to je da, to je ono karizmatske šale, duhovne šale, to kao kad nekome koji je jako dobar kažemo, o, di si sveti Matija, sveti Kadiću, sveti Danijelu i tako dalje, sveti Marko. I onda uglavnom se šalimo na taj račun kao da je sveti, onda kad to kažemo nekome, di si sveti, on kaže, ma joj, di sam ja o svetosti, ništa to, ono. Uglavnom, kada sam razmišljao onda o toj svetosti, barem ja, ne znam za vas, ali razmišljam o toj svetosti kao nešto što, ono, ako se dogodi, dogodi se, ono, ići ću kroz ovaj život, ići ću sljedeću Boga i to, i onda možda postanem svet, možda se to dogodi do kraja mog života, možda, ono, to bude onako usput nešto, možda nakon smrti me proglasi svetim ili nešto, možda me nikad ne proglase, javno, sveti, možda, nemam pojma, ali uvijek nisam nikad gledao na to kao neki svoj cilj. Znamo da trebamo biti sveti i da nas Bog poziva na to, ali rijetko tko vjeruje za sebe da može to. Ili uopće ima želju biti to. Jer povezujemo sa svetošću određeni misticizam. I je određeni misticizam. Jedan teolog je rekao da kršćani u 21. stoljeću ili će biti mistici ili ih neće biti. Tako da, sad kod nas je pozvan biti mističar. Naravno, određeni misticizam i određeni darovi i tako dalje. Stvari su i od Boga dane posebnim osobama i to nije nešto što ja želim, nego jednostavno nešto što dođe Bog izabere nekoga i tako onda ima nadnaravne darove i tako dalje. Ali svetost kao svetost je nešto čemu treba težiti svaki kršćanin. Prvo, u katekizmu katoličke crkve kaže, čisto da znate kako se možete dalje zvati. Katekizam katoličke crkve 823 kaže, Crkva je, vjerujemo, nepropadljivo sveta, jer Krist, Sin Boži, koji se s Ocem i Duhom slavi kao jedini svet, Crkvu je kao svoju zaručnicu ljubio i za nju dao samoga sebe, da je posveti, te ju je sa sobom kao svoje tijelo združio i ispunio darom Duha Svetoga na slavu Božju. Crkva je, dakle, sveti Boži puk i njezini se članovi zovu svetima. Crkva je, dakle, sveti Boži puk, njezini se članovi zovu svetima. Tako da, ako ste član crkve, onda se slobodno nazivajte svetima. Tako da to više nije šala, nego ozbiljan pozdrav, ozbiljna stvar za one koji se smatraju članovima crkve. U poslanici Efežanima, ja ću kroz ovu priču danas čitati dosta dijelova iz katekizma i dosta dijelova iz jednog dokumenta katoličke crkve, Lumen Gentium, a ovoga koji govori o općoj svetosti, općem pozivu na svetost. Čisto da vidite koliko je to u crkvi jasno da se poziva sve vjernike na svetost i koliko bi nam to trebao biti cilj. Ne nešto što, eto tako, bar sam ja na taj način gledao, će se dogoditi možda usput, ako budem dobar, ako sve dobro napravim ili ne znam šta. Uglavnom, iz poslanice Efežanima, šta Biblija kaže o tome? Neka bude hvaljen Bog, Otac gospodina našega Isusa Krista, On nas blagoslovi svakim blagoslovom duha u nebesima, u Kristu. Jer izabra nas u njemu prije stvaranja svijeta da budemo sveti i bez mane pred Bogom. Znači, Pavao kaže da nas je Bog prije stvaranja svijeta izabrao da budemo sveti i bez mane pred njim, pred Bogom. U ljubavi nas predodredi da postanemo njegovi sinovi po Isusu Kristu i da po odluci njegove volje k njemu dođemo na hvalu njegove slavne milosti.
Nju nam darovao ljubljenom sinu kome imamo otkupljenje, njegovom krvlju oproštenje grijeha po bogatstvu njegove milosti. Još direktnije, još direktnije od nas. Ovo je naime što Bog hoće. Zamislite ono, kada se pitate šta Bog hoće od mene, šta bi Bog htio u mom životu od mene. I sad Pavao kaže Solunjanima, ovo je naime što Bog hoće. Ne može direktnije, ono, ovo je što Bog hoće. Vaše posvećenje. Amen. Gotovo. Ovo je što Bog hoće. Vaše posvećenje. To je to. Šta to znači za mene u mom svakodnevnom životu? Da Bog hoće od mene svakodnevno posvećenje. Isus kaže, budite dakle savršeni kao što je savršen i Otac vaš nebeski. Budite sveti, Božja volja je naše posvećenje. Na hebrejskom riječ svet izvorno znači odvojen, različit, drugačiji. Ako gledamo na taj način, onda to nije neki osjećaj. Joj što se osjećam svetim, joj što sam danas nekako svet, ili joj. Nije neki osjećaj, nije nešto što ste stvorili nešto nama, nego je odluka, nego je neki čin i odvojenost. Josip je često govorio o tome i govorio o toj svetosti, što znači odvojenost za koga? Za Boga. Odvojenost za Boga. I ako gledam na taj način, da je svetost odvojenost za Boga, naravno da u svom životu želim toga imati što više. Što više odvojenosti za Boga. Lumen Gentium kaže ovako, Kristovi su sljedbenici od Boga pozvani, ne zbog svojih djela, nego po njegovu naumu i milosti, opravdani u Isusu Kristu, u krstu vjere, uistini su učinjeni djecom Božjom i dionicima božanske naravi, te su stoga doista posvećeni. Oni dakle, živeći, pazite ovo, oni dakle, živeći, moraju uz Božju pomoć držati i usavršavati svetost koju su primili. Mislim da nakon ove teme i ove motivacije za svetost ću vas rashladiti. Znači, moraju usavršavati svoje posvećenje. Uz Božju pomoć, Božju milost. Zadnji put sam govorio o Božjoj milosti kao nadnaravnoj snazi u nama. I da ne možemo se svidjeti Bogu osim po vjeri. A vjera je ulaz u milost. A milost nam daje snagu da možemo biti sveti. Sami svojim snagama, sami svojim nekim željama ne možemo se posvetiti. Ali njegovom milošću, njegovom snagom možemo. I to nam je dužnost. Kaže, apostol ih opominje da žive kako dolikuje svetima, Efežani 5.3, da se obuku kao Božji izabranici, sveti i ljubljeni u duboko milosrđe, dobrostivost, poniznost, skromnost i strpljivost, te da donesu plodove duha za posvećenje. Naš zadatak je donijeti plodove. I onda kaže dalje. Da bi postigli tu svetost, vjernici neka ulažu sile koje su primili prema mjeri Kristova dara, da se idući njegovim stopama i suobličeni njegovoj slici, te vršeći u svemu očevu volju, svom dušom posvete Božjoj slavi i služenju bližnjima. Moja svetost nije moja slava, nego Božja slava. To što idemo za time i čeznemo za time i postižemo sve više to u svome životu, to nije na našu slavu, nego na Božju slavu. Jer kaže dalje u poslanici Efežanima, ali Bog koji je pun milosrđa, nas koji smo bili mrtvi zbog grijeha, iz svoje velike ljubavi kojom nas je ljubio zajedno s Kristom oživi, milošću ste spašeni, s Kristom Isusom zajedno nas uskrisi i s njim zajedno postavi u nebesima, da u vjekovima koji dolaze pokaže izvanredno veliko bogatstvo svoje milosti dobrotom prema nama u Kristu Isusu. Jer iz milosti ste spašeni vjerom, ne od sebe, dar je to Boži, ne na osnovi svojih djela, da se tko ne bi mogao hvaliti. Njegova smo naime stvorenja, stvoreni u Kristu Isusu, da u svom životu činimo dobra djela
koja nam je Bog unaprijed pripremio. Sve to što činimo je na njegovu slavu. Na njegovu slavu. Jedan zanimljiv tekst o toj odvojenosti za Bogom nalazim u knjizi Izlaska. Dakle, govori o Mojsiju. 33. poglavlje knjige Izlaska. Mojsij uze šator i razape ga izvan tabora, daleko od tabora, i nazva ga šator sastanka. Tko bi se god htio obratiti Jahvi, pošao bi k šatoru sastanka koji se nalazio izvan tabora. Kad bi god Mojsije pošao šator, stav bi se narod digao, svatko bi stajao kod ulaza u svoj šator i gledao za Mojsijem dok ne bi ušao u šator. Kad bi Mojsije ušao u šator, stup bi se oblaka spustio i ostajao na ulazu u šator dok je Jahve s Mojsijem razgovarao. Videći kako stup oblaka stoji na ulazu šatora, sav bi se narod tada dizao i svatko bi se duboko klanjao na vratima svog šatora. Tako bi Jahve razgovarao s Mojsijem licem u lice, kao što čovjek govori s prijateljem. Ovo mi je tako dobra rečenica. I tako dobro opisuje taj nevjerojatan odnos između Mojsija i Boga. Kaže, razgovarali bi licem u lice. Ono, Mojsije, tu me gledaj dok te pričam tu. Prati mi oči sad, Mojsije, što ti govorim. Ali ono što mi je još bolje od svega, znači Mojsije razgovarao s Bogom licem u lice, bili su u šatoru. Mojsije bi se poslije vratio u tabor, ali se njegov pomoćnik Jošua iz šatora ne bi micao. Ovo mi je još zanimljivija stvar. Da Jošua nije razgovarao s Bogom licem u lice. Mislim, ne znam što, kako je izgledalo to, niti šta je bilo točno tamo. Ali ono što mi je zanimljivo, da se Jošua ne bi micao. Šta je Jošua radio? Šator sastanka je bilo i bio izvan tabora. Znači, na neki način su se morali odvojiti od svog tabora, od uobičajenog života, od ljudi koji su inače susretali. Morali su se odvojiti ako bi tko htio razgovarati s Bogom. I onda bi otišao sa strane i tamo bi razgovarao s Bogom. Mi danas nemamo šator sastanka, ne moramo ga imati šator sastanka, nego bilo kojem trenutku mi možemo se odvojiti na trenutak od sadašnjeg svijeta. Ući u sadašnji trenutak, u Božju prisutnost i razgovarati s njim. Na taj način biti odvojen za Boga 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta, svejedno, ovisi koliko imamo vremena. Ali ne moramo izlaziti izvan grada, ne moramo odlaziti na jedno mjesto, nego bilo kojem trenutku, sada ovdje, ne sad dok me slušate, možete se izdvojiti na neki način, postati sveti, jer smo se izdvojili, odvojili smo se za Boga i biti u njegovoj prisutnosti. Ono, kad sam pripremao temu i posjetio me Gospodin na ovaj tekst, znam da sam jednom pročitao da se Jošua ne bi micao iz šatora. I onda sam išao ponovno pročitati, ponovno se oduševio. I odlučio sam se moliti Jošui da raspali moje srce kao što je bilo njegovo za Božjom prisutnošću. Jer bilo je, on jednostavno bio odvojen. Šta on radio tamo? On je bio jednostavno tamo. Tamo je bio Bog i on je bio. Ne mora nam uvijek Bog dati odgovor, ne mora nam uvijek Bog dati neki dobar osjećaj, ne mora se uvijek nešto dogoditi. Važno je samo da smo bili s njim. Nema rezultata preko noći, nema razvijanja odnosa s Bogom. Kada dođe problem, razvijamo ga kada su dobre stvari, ali šta Marko ako sam ja cijelo vrijeme u problemima? Naravno da možemo i tada i sve ostalo, ali ono što vam želim reći je da postoji vrijeme kada smo dobro, kada bude dobro i da tad iskorištavamo što više trenutaka, da budemo s Bogom. Jer onda kada dođe problem, moći ćemo bolje reagirati, bit ćemo mirniji. I bolje ćemo reagirati na tu situaciju u kojoj se nalazimo. Imat ćemo više vjere i tako dalje. Ali ono što je cilj, postojanost. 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 U svemu, postojanost.
nema brzih rezultata, nema nečega što ono nakon tjedan dana, dva tjedna, ok, sad sam dovoljno napravio, ovo mi je dovoljno za ovo ljeto. Ne, postojanost. Čak i ako nakon dva tjedna se ne vide rezultati, podsjećajte se, postojanost, postojanost, postojanost. Kad tada će doći? Kada krenete na dijetu i ako niste izgubili, planirate izgubiti 5 kila i nakon dva tjedna ste izgubili tek 1 kilu. Znate što se trebate posjećati? Postojanost, postojanost, postojanost. Ako se tjedima ne vide rezultati, postojanost, postojanost. U svemu se trebamo posjećati da je cilj postojanost. Postojanost. Tako i u ovome, u molitvi, postojanost. Jedna od stvari koje su na neki način četiri stvari bih rekao koje nam mogu pomoći u tome da dostižemo tu svetost. Prvo je odluka. Odluka. Pročitat ću vam još jedan dio sad iz Jošuine knjige. Što se tiče odluke. Jošua je pred narod stavio izbor. I kaže im, i zato se sada bojite Jahve i služite mu savršeno i vjerno. Uklonite bogove kojima su služili oci vaši s onu stranu rijeke i u Egiptu i služite Jahvi. Međutim, ako vam se ne sviđa služiti Jahvi, onda danas izaberite komu ćete služiti. Možda bogovima kojima su služili vaši oci s onu stranu rijeke ili bogovima Amoreaca u čijoj zemlji sada prebivate. Jošua jednostavno iznosi pred narod ovo i ono što ja sada govorim vama, to je da izaberite kome ćete služiti. Ili služite Jahvi i uklonite sve druge bogove, ili služite svim drugim bogovima. I Jošua kaže, ja i moj dom služit ćemo Jahvi. To bi trebala biti jedna naša životna odluka, neka svakodnevna odluka. Pogotovo onih koji su glave u svojim obiteljima. Ja i moj dom služit ćemo Jahvi. Imam prijatelja koji se naljepio naljepnicu u dnevnom boravku. Taj citat. Ja i moj dom služit ćemo Jahvi. Zato su Židovi stavljali, rekao je da zakone stavljaju na vrata, na dovratnike, svugdje da stavljaju zakon. Zašto da ga svugdje stavljaju? Zato da ih stalno podsjeća na njihov cilj. Zato imamo podsjetnike na mobitelu, zato imamo porukice si ostavljamo i tako dalje, zapisujemo se stvari. Tako bi trebali s Božom riječi i s nekim našim životnim odlukama koje smo donijeli, za koje se trebamo konstantno podsjećati. A ovo bi trebala biti jedna od njih. Ja i moj dom služit ćemo Jahvi. Jošua je rekao, čak i ako vi izaberete služiti svim ostalim bogovima, čak i ako se vi odlučite za to, ja i moj dom služit ćemo Jahvi. I to bi trebalo biti čvrsto. Znam da ima napada, znam da ima kušnji, znam da je to odluka koju donosimo svakodnevno. Ali nekad moramo prestati plakat, smizdriti, kukat i kak nam je teško i jednom postati karakter i odlučiti ja ću služiti Jahvi. Svojim dijelima ja ću služiti Jahvi. Za bilo koju odluku. Razumijem da je teško, ne mislim ovo, ja to savršeno radim i sad ti Marko nama nešto pričaš, ono, daj molim pogled sebe. Ne, ali kažem i vama i sebi, nekad moramo postati čvršći. Ne dolaziti svaki mjesec na molitvu i kukat kako opet nismo ništa napravili, kako smo opet ovo, kako smo opet ono, odluči se. Reci jednom, završi priču sa drugim stvarima. Od danas ću služiti Jahvi, pa makar nitko drugi to napravi, ako to ne napravi. Ja ću služiti Jahvi. Odluka. To je svakodnevna odluka.
I ta odluka će se vidjeti našim djelovanjem. Kaže, mi svojim djelovanjem u vjeri istini, svetosti, vanjskim znakovima pokazujemo da pristanak na vjerovanje nije nipošto slijep pokret duha, nego ti znakovi su razumljivi i našem razumu. Ta svetost i te odluke će se vidjeti izvana. Moraju se vidjeti izvana. To su svakodnevna djela. Donosimo plodove duha za posvećenje. To su sitnice. Ne moramo činiti velika. Ne mora to biti ogromno neko djelo i nešto što je svima vidljivo. To, reći na primjer, ne znam, jeste čuli za pokret Opus Dei? Uglavnom njihov osnivač, sveti Jose Maria iz Kriva. Ima tako knjižice i jedno vrijeme je moj ispovjednik bio vikar Opus Dei. I oni su na sitnicama, oni paze na sitnice. Posvećenje kroz svakodnevni život u obiteljskom životu i to na sitnicama. Na primjer, ako si navio alarm u 7, digni se u 7. To je na slavu Božju. Znači, način na koji možete proslavljati Boga, tako da ste naveli alarm u 7 i digli ste se u 7. To je jedna stvar u kojoj ja još uvijek ne slavim Boga, imam 3 alarma. Počinju pola 7, 6, 7 i 20, pola 7, 7, 7 i 20, 7 i 30 i tako dalje. Ovisi kak ste nam dići, ali uglavnom sat vremena prije počinje jedna runda zvoniti dok se ja ne probudim na četvrti. Ali uglavnom njihov cilj, ideja cijelog pokreta je to da se vježbamo u sitnim dijelima, u svakodnevnom djelovanju i svakodnevnim odlukama. Nećete doći u trenutak kada, ja sam savršen sada, ja sam sad svet, ja sam sad pun Božje prisutnosti i više mi se ništa ne može dogoditi i ja ću svaki puta dobre odluke donijeti. Ne, to je borba, svaki dan je borba. Čak u jednom trenutku sam se opustio, to je bilo nedavno, i mislio sam si, kako sve dobro radim u zadnje vrijeme, sve sam dobro napravio. Češće, već je 2 tjedna prošlo, ja sam sve dobro napravio. I onda ovdje dan puta, tu malo popustim, tu malo popustim, tu malo popustim, 4., 5., 6. stvar, 7. I ide. I onako moram se zaustaviti, moram stati, moram ponovno donositi sitne odluke. Kako stati? U svakom trenutku odlučujemo. U svakom trenutku odlučujemo komu ćemo služiti. Dakle, svakodnevna djela. Treća stvar, molitva. Bez odvajanja i bez tih trenutaka u Božoj prisutnosti nećemo imati snage za djelovati za više. Mi smo kao laici pozvani djelovati, naše djela moraju biti vidljiva. I ako ste se nekad pitali jel trebate li neku posebnu dozvolu, šta trebate da biste djelovali, osvrnut ću se na katekizam Katoličke crkve broj 900. Kaže, budući, govori o laicima, znači o nama, ne veličasno, budući da im je Bog kao svim vjernicima na temelju krštenja i potvrde, budući da im je Bog kao svim vjernicima na temelju krštenja i potvrde stavio u dužnost apostolat, laici su obvezani i na to imaju pravo pojedinačno ili okupljeni u društvima. Zato smo mi društvo Kristofori. Prije nego što sam tu došao i shvatio da to ima nekakvo značenje u crkvi društvo, ja sam mislio da se to kupi neko društvo pa onda služi Bogu. Onako, eto, mi smo se našli danas i mi smo društvo. Ali onda sam skužio, pa možda ima neka poveznica s ovim društvom i društvo Kristofori. Ono. Ima. Uglavnom, okupljeni u društvima raditi na tome da svi ljudi po svoj zemlji upoznaju i prihvate Božju poruku spasenja. Ta je obveza još zahtjevnija ondje gdje ljudi mogu samo preko njih čuti evanđelje i upoznati Krista. U crkvenim je zajednicama njihovo djelovanje toliko potrebno da bez njega apostolat pastira većinom ne može postići svoj potpuni učinak. Ali, jel znate ovo što kaže
ta obveza je još zahtjevnija ondje gdje ljudi mogu samo preko njih čuti evanđelje, poznati Krista. Gdje je to? Na vašem radnom mjestu, tamo ne znam gdje radite, ali sumnjam da na većini radnih mjesta svećenici prolaze i tu propovijedaju ili nešto tako. Dakle, u našim obiteljima možda do nekih ne mogu doprijeti župnici, ne mogu doprijeti svećenici. To je mjesto gdje vi možete doprijeti do njih. I gdje je još više veća obveza da vršite svoj apostolat. Da vršimo svoj apostolat. Ja sam isto na to pozvan. Tamo je nekad najteže. Lako je doći na ovakav susret gdje ljudi hoće čuti i onda sjede tu, možda su neki pod kaznama ovdje, možda netko ne želi biti ovdje, muževi, možda ste prisiljeni danas ovdje biti, djeca i tako dalje, prijateljice. Uvijek imamo neku prijateljicu koja dovede još 5 ljudi i prisilila ih je da dođe na susret jer je njoj super. Nema veze, Bogu hvala, sad ste naši, sve smo vas poslikali, tako da... Zato Slaven hoda sa fotićem. To vi mislite blica nešto kao. Da zapamtimo lica. Šalim se. Uglavnom, pozvani smo na to. Pozvani smo vršiti svoj apostolat. Mi odlučujemo, još jedan citat gdje kaže, gdje mi odlučujemo što želimo biti i posebno ta svetost je poslanica Timoteju 2.20. Samo da je nađem. Kaže, a u velikoj kući ima ne samo zlatnih i srebrnih posuda, nego drvenih i glinenih. Prve su za časna, druge za nečasnu. Prve su za časnu, druge za nečasnu upotrebu. Ako se dakle tko očisti od tih govora, bit će posuda za časnu upotrebu posvećena, korisna Gospodinu i pripravna za svako dobro djelo. Časne i nečasne. I mi biramo koje ćemo biti. To je naša odluka. Svetost je odluka. Znači, želim takav biti, želim biti odvojen, želim biti različit i želim biti što više u Božoj prisutnosti i odvojen za njega. Želim biti u njegovim mislima, njegovim osjećajima, njegovim reakcijama, njegovim djelima, ne u svojima i ne onima kakva su u svijetu. Dakle, to je odluka. Mi biramo kakva ćemo biti, časne, nečasne. One nečasne posude o kojima Pavao govori su bile služile za izbacivanje smeća i izmeta iz kuće. One časne su za dobra djela. I mi biramo kakvi ćemo biti. Što ćemo trpati u sebe. Čime ćemo se puniti. Čime ćemo se hraniti. Mi biramo kakva ćemo posuda biti. Čime ćemo biti ispunjeni. Svaki dan. Svaki dan je jednostavno odluka. Na kraju. 5. kaže. 2. Petrova 1. Budući da nam je njegova božanska snaga darovala sve što je potrebno za život i pobožnost spoznajom onoga koji nas je pozvao svojom slavom i moći. Po njima su nam darovana skupocjena i velika obećanja da po njima umaknete pokvarenosti koje zbog požude u svijetu i postanete sudionici božanske naravi. Dakle, darovano nam je sve što nam je potrebno da bismo to živjeli. Samo pitanje je želimo li mi to uzeti. Ako je ispred nas livada i mi trebamo pokositi tu livadu i imamo kosilicu i darovano nam je sve što bi nam pomoglo da to odradimo, mi biramo hoćemo li čupati rukama tu travu ili ćemo uzeti kosilicu i pokositi. Tako i za ovaj način života. Darovano nam je sve. Mi samo biramo hoćemo li prihvatiti tu snagu. Božja milost je nova svakoga dana. Imamo dovoljno snage za ono što prolazimo sada, da izdržimo. Imamo dovoljno snage. I kaže 10. redak, zato se braćo, to više potrudite da učvrstite svoj poziv na svetost i odabranje, jer ako tako radite, doista nećete nigda pasti. Tako će vam se naime obilno pružiti sve potrebno za ulazak u vječno kraljevstvo našeg Gospodina i Spasitelja Isusa Krista.
Želim vas ohrabriti da radite ono što je ispred vas i ono što možete napraviti. Ako osjećate poziv za evangelizaciju, tako da ne morate se nigdje gurati, Gospodin će vam otvoriti put. Ne morate se nikome nuditi, ne morate se nikome hvaliti, ne morate. Gospodin će otvarati put za ono što vas poziva, ne mora biti niti evangelizacija, može biti nekakav običan svjetovni posao. Ali Gospodin ga želi upotrijebiti tako da tim poslom njega proslavljate. I ako vam to leži na srcu, i ako osjećate želju za time, stvorit će se uvjeti za to. Čekaj, odradi ono što možeš i čekaj da se otvori put. Samo budite budni da vidite kada se otvore vrata. Jer onda trebate biti odlučni. I krenuti. Jošu je rekao, budi srčan i odlučan. I ne boj se, jer kuda god pođeš, Jahve Bog tvoj s tobom je. Budi srčan i odlučan. Pasivci i oni koji su, a ne znam, a bi, a mogao bi, a ja bih htjela, a ja bih htio, a ja ne znam, a ja on. Tipa kad vas neko pita, di ćemo se ispopiti kavu? A ne znam, a možemo tamo, a ne znam. Hoćemo ići gdje jes, pa ne znam, hoćeš šta ćeš jes, pa ne znam, pa ja bi, pa ne bi, pa. Takvi ostanu gladni. Takvi neće proći kraljevstvo Božjem. Kaže Isus, da, šta ću napraviti s vama ako ste mlaki? Volje da ste hladni, ne zainteresirani totalno, bar znamo na čemu smo, ili ste vrući, ali šta ću napraviti s mlakima, šta ću napraviti s onima koji ne znaju šta? Tražite ono što Gospodin ima za vas. Tražite za čime vam srce gori, kakvu vatru imate. Odradite sve što možete. Na taj način ćete se posvećivati u svakodnevnom životu. To što ste roditelj, to što ste supružnik, radite to savršeno. Trudite se raditi savršeno. Trudimo se biti dobra djeca. Trudimo se biti dobri supružnici. Trudimo se biti dobri partneri. I znate šta, to nam je na posvećenje. Ne nama, samo i drugoj osobi. Na taj način dolazimo do svoje svetosti. Tako da radimo ono gdje jesmo trenutno. Nisu samo duhovna djela uključena u to, nego svakodnevna djela i svakodnevne dužnosti. I na taj način se posvećujemo i na taj način postajemo sveti. Tako da ima šanse za nas sve. Da ono gdje jesmo i ono što činimo nas učini svetima. Amen.